Assalamu alaikum. Dobrodošli u novu epizodu serijala Ramazan naša šansa. U jednom selu je zavladala glad, pa je starješina zadao neobičan zadatak svim stanovnicima tog sela kako bi se suočili sa sušom i glađu. Obavijestio ih je da će na sred sela postaviti jedan lonac i da svaki čovjek i žena treba da naspu čašu mlijeka. Pod uslovom da svak sam naspe čašu i da ga niko ne vidi. Ljudi požurče da izdrže zadatak starješine i svi su se skrivali po noći kako bi izlili sadržaj čaše koju su donijeli. Ujutro, kad je starješina otvorio lonac, ugledao je lonac pun vode. Pitao se gdje je mlijeko i zašto je svaki stanovnik umjesto mlijeka sipao vodu. Svi su u sebi pomislili na istu stvar. Ako ja naspijem čašu vode, to ništa neće utjecati na količinu mlijeka koju će nasuti drugi. I tako su se svi oslanili na druge. Svi su mislili da će samo oni nasuti čašu vode umjesto čaše mlijeka. I tako, ovo selo, u ovom selu je zavladala glad i nisu našli izlaz iz ove krize. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu kaže: vjernik je za vjernika kao dijelovi zgrade koji podupiru i drže jedno drugoga. A u drugom, svi ste vi pastiri i odgovorni za svoje stado. Imam je pastir i odgovoran za svoje stado. Domaćin je pastir u svojoj kući i odgovoran je za svoje stado. Žena je pastir u kući svoga muža i odgovoran je za svoje stado. Sluga je pastir u imetku svoga gazde i odgovoran je za svoje stado. A svi ste vi pastiri i odgovorni za svoje stado. Prema tome, svako od nas ne treba da brine samo o sebi, već i o dijelu zajednice kojoj pripada. Svako od nas treba da preuzme odgovornost i da se iskrenim namjerama brinemo za zajedničko dobro, kako bi se nadali uspjehu i Božoj pomoći. Gospodaru moj, u Tvoje ime sam postio, u Tebe vjerujem, na Tebe se oslanjam i Tvojom nafakom se iftarim.